Pa mislim da će ipak na kraju vlada morati popustiti, s obzirom da smo u izbornoj godini i da će biti pod prevelikim pritiskom. Nažalost, u ovoj cijeloj priči najviše štete imaju sami građani. Znači, hrvatsko pravosuđe je što se tiče rješavanja sporova, predmeta, izuzetno sporo, na tisuće i tisuće neriješenih predmeta. Svaki dan štrajka se ti neriješeni predmeti produljuju, taj rok se produljuje i tu nemo, to nemo sve dublje. Tako da tu opet najviše ispaštaju građani, ali mislim da će ipak tu vlada popustiti radi, kako se ono kaže, mira u kući. Jesu li suci u pravu, imaju li pravo zahtijevati usklađivanje plaća s pravosuđem? Pa gledajte, mislim da su oni imali, treba čovjek iskreno reći, prilično dobra povećanja svojih plaća u zadnjem razdoblju, ali isto tako treba imati na umu da bez obzira na sva povećanja i ostalih službenika, inflacija je pojela sve to. Inflacija jede jednostavno plaće, jede mirovine i danas sama baš svi Hrvati, izuzev možda par pojedinaca, žive drastično lošije nego u istom razdoblju prošle godine ili pak prije dvije, odnosno tri godine prije nego što je krenula ova inflacija. Što se tiče pregovora sa sindikatima oko zakona o plaćama, imamo već neke najave da bi moglo doći do štrajkova, sindikat školski preporod, isto tako liječnici, očekujete li vaš štrajk prije izbora? Vrlo lako moguće. Mislim da naravno da i čelni ljudi sindikata znaju kad je najlakše ispregovarati i dobiti određene povišice, odnosno kad će im se najlakše ispuniti zahtjeva, to je uoči samih izbora, ali kao što sam rekao, nitko ne štrajka iz svog hira. Znači, ljudi štrajkaju zato što danas žive lošije nego što su to živjeli prije godinu, dvije dana i životni standard u Hrvatskoj je strašno upao. Mislim da premijer toga uopće nije svjestan, a on je upravo njegova vlada veliki sukrivac tome, jer se nisu znali kvalitetno nositi sa inflacijom, nisu bili imali hrabrosti niti volje objaviti crne liste kada su mnogi lovili u mutnome, nisu ukrili subvencije za trgovačke lance koji imaju 23% veće cijene proizvoda u Hrvatskoj nego recimo u jednoj Sloveniji ili pak Njemačkoj i Austriji. I posljedica toga je to što imamo, da jednostavno mi živimo puno, puno lošije sada i naravno da ti štrajkovi, da će to biti, ja mislim, domino efekt, da će to samo povlačiti na zemlju. Kandidati za glavnog državnog odvjetnika dolaze u vlade jedan po jedan, tko će pobijediti pod navodnicima? Pa ne znam se. Svi govore da će to biti sudac Turudić, vrlo vjerojatno, s obzirom da je on u prošlosti bio sklon vladajuća većini, ali to je problem. Nama pravosuđe, niti i državno odvjetništvo, jednostavno nisu neovisna tijela. Znači, to je samo neovisno tijelo na papiru. Oni realno gledajući polažu račune vladajuće većini, bez obzira tko to bio. I ono što uvijek trebamo imati na umu, da svi ovi bivši glavni državni odvjetnici su i dalje u sustavu, samo jednu stepenicu niže, znači i apsolutno se tu ništa promijeniti neće, tko god da bude danas odabran od strane vladajućih.